Tá krenula je tá druga nominalno i jača skupina, ali i realno jača skupina na 400 metara. Vidjet ćemo sada, malo je počeo tu jače puhat, što nije neka sreća za 400 metraša. Ovdje se već mogu vidjeti dečki koji se izdvaja, to su tamo Orešković, Vuković, Belčić, pa i Jezernik drži taj ritam, dok tu pokušava još Padini, Novokmet i Dimić nekakav priključak uhvatiti, ali realitet je takav da ćemo ovdje vidjeti sada Marko Oreškovića kako izlazi kao vodeći, pa idemo njega i sve ostale dečke pozdraviti jednim pljeskom. Orešković finalist Europskog juniorskog prvenstva, sada će ovdje proći ciljem kao pobjednik, a to će biti u vremenu 47.30 i onda dolaze Vuković, Belčić, Jezernik i ostatak ekipe. Pratimo semafor, tajminga.